Ovisno o verziji kađar je opremljen svjetlama za maglu koje imaju funkciju svjetla za osvjetljavanje zavoja. Kada se pokazivači smjera koriste noću, uključuje se svjetlo za maglu na odgovarajućoj strani da bi proširilo vidni kud vozača. Svjetlo za maglu također se uključuje pri zakretanju kola upravljača pri brzini manjoj od 40 km na sat.